Ukoliko želite da koristite Gate.io berzu i pitate se kako možete depozitovati i raditi povlačenje, odnosno withdraw vašeg kripta, u samo nekoliko minuta ću to i objasniti. Pre svega potrebno je da dođete na vaš Gate.io web nalog, da se ulogujete, a ukoliko nemate nalog možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa kako bi napravili vaš nalog već danas sa 20% popusta na doživotan spot trading fee. Nakon što ste se ulogovali, kliknut ćemo na same asete i ovdje vidjeti spot account. Vidimo depozit i withdraw. Tu ćemo kliknuti kako bi došli do same stranice gdje možemo depozitovati naše kriptovalute. Nakon što smo došli ovdje vidimo dakle kriptovalute, biramo valutu koju želimo, ukoliko želimo možemo ovdje i upisati, s obzirom da ja želim da depozitujem Tether ću naći tu i kliknuti prosto na depozit. Nakon toga biram da li želim on-chain depozit ili gate code depozit, radi se dakle da li želim da pošaljem preko blockchaina sa nekog volata ili neke druge berze ili želim putem Gate.io da pošaljem, odnosno radi se o slanju kripta dakle na samom gateu. Dakle ako vi šaljete nekom ko je na gateu, taj transfer se vrši ovako. Ja ću birati on-chain depozit jer šaljem dakle sa neke druge berze. Tu ćemo kliknuti i sada nam se otvara prozorče. Kao što vidimo imamo coin USDT, biramo ovdje network preko kog želimo da pošaljem. Ja ću izabrati BSC network, kliknuti i ovdje dobijem samu adresu gdje je potrebno poslati kripto. Tu ću je kopirati i na mjesto gdje šaljem staviti ovu adresu, paziti da šaljem preko BSC mreže i poslati sam kripto. I evo otprilike posle samo nekoliko minuta kao što možete vidjeti moj depozit je ovdje. Biće potrebno 15 konfirmacija kako bi moj depozit bio na samom spot nalogu. Dakle u samo par koraka ovim putem možete depozitovati sredstva na vaš Gate.io nalog. Nakon što smo odradili sam depozit, u drugom koraku pokazat ćemo kako možete raditi i withdrawal vašeg kripta na Gate.io. Opet ćemo dakle kliknuti na asete, opet idemo spot, deposit i withdraw, dakle idemo na isti proces. Sada ćemo samo dakle odraditi withdraw naših aseta. Evo ovdje ćemo opet izabrati USDT, kao što možete vidjeti on je legao na moj račun. Kliknut ću ovdje sada na withdraw kako bi povukao sam kripto. Ovdje će opet biti potrebno izabrati kriptovalutu, dakle kao što smo rekli koristimo USDT, gledamo on-chain ili Web3 wallet, birat ćemo on-chain s obzirom da šaljemo izvan dakle samog Gate.io, šaljemo na neki drugi blockchain po našem izboru. Ovdje ćemo upisati našu adresu. Nakon toga bit će potrebno izabrati sam network, opet ću birati dakle BSC network, izabrati količinu koju želim da povučem. Nakon toga vidimo da je ovdje fee što se tiče BSC networka, dakle $0,5. Nakon što smo to odradili, kliknut ćemo prosto na withdrawal. I nakon što kliknemo na withdrawal, bit će potrebno uneti neke osnovne podatke kao što je autentifikacija, email kod i nakon toga to je to. Dakle, povući ćete vaš novac i za bukvalno par minuta sa Gate.io vaš kripto će stići dakle, na željenu destinaciju. Evo ukratko, dakle, ovo su neka uputstva kako možete depozitovati i povući vaš kripto putem Gate menjačnice. Još jednom podsjećam da ukoliko nemate nalog na Gateu, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa kako bi napravili već danas vaš nalog sa 20% popusta na doživotan spot trading fee.